Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Ivana Živković i gledate Mrežu danas. Večeras donosimo. Ministar Tolušić u posjetu Novskoj. Drvoprerađivački novljanski pogon svijetli primjer hrvatskog gospodarstva. Stanovnici područja Letjenik očekuju izgradnju vodoopskrbnog sustava vrijednog 277 milijuna kuna. U Splitsko kazalište dolazi Filharmonija budućnosti, koncert kojeg će voditi renomirani svjetski i hrvatski virtuozi. U Hrvatskoj se još uvijek mogu pronaći svijetli primjeri drvoprerađivačke industrije koja se posljednjih godina sve više nameće kao izvozni i gospodarski potencijal. Uspješan drvoprerađivački pogon novljanskog područja posjetio je i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić obišao je pogone jedne drvoprerađivačke tvrtke iz Brestače na novljanskom području, o kojoj je najviše čuo od djelatnika upravo iz tog sektora. Ja mogu samo reći da je tvrtka i pogon o kojem sam ja čuo do sad samo riječi hvale i od uvjetno rečeno konkurencije, znači od kompletne drvne industrije, a tek danas nakon sam ovo sve vidio mogu samo reći da je ovo apsolutno pohvalno i za grad Novsku i za Sisačko-moslavačku županiju, primjer zapravo kako se treba raditi i što zapravo je uistinu finalna drvna industrija. Prije svega bih htio pozdraviti i zahvaliti ministru Tolušiću što nas je posjetio u ovom vrlo bitnom momentu da se uvjeri u sve ono što je čuo i što javno sve zna, ali najbolje kad čovjek vidi onda ima bolju sliku o svemu. Da bi pogon mogao tako dobro funkcionirati, pored adekvatnih strojeva, potrebno je imati i kvalitetne ljude, istaknuo je vlasnik pogona. Imamo najbolje ljude na svijetu, ljude obrazujemo, ljude educiramo, jasno i stimuliramo ih sa kvalitetnim osobnim dohotkom, mada ja nisam još uvijek zadovoljan. Ja želim da postignemo nivo evropski. Da posla ima, potvrđuje i podatak da su 94. godine, kada su startali s proizvodnjom, imali tek 6 zaposlenih, a danas ih je 179. Ministar je istaknuo da na hrvatskom tržištu ima puno onih koji kažu da se bave finalnom drvnom industrijom, ali da često to nije točno. Kod pogona iz Brestače to nikako nije slučaj. Drago mi je ovdje što sam u ime Hrvatskih šuma zajedno sa našim ministrom kojim mi pripadamo, obišli ovaj jedan pogon s kojim već dugo surađujemo, znači od 94. godine Hrvatske šume su glavni dobavljač. Imamo najbolju suradnju, izvanredno sinergiju, jer mi smo ti koji opskrbljujemo sa sirovinom, a direktor Marijan najbolje zna to iskoristiti i preraditi u finalizaciju. Inače, ta tvrtka svoje raznovrsne drvne proizvode najvećim dijelom isporučuje u zemlje Europske unije. U Lekeniku je predstavljena izrada studije izvodljivosti dogradnje sustava vodoopskrbe i odvodnje te izgradnja uređaja za pročišćavanje aglomeracije Lekenik. Ovaj projekt vrijedan 277 milijuna kuna stanovnicima područja omogućit će bolji životni standard i uvjete dostojne 21. stoljeća. Sustav vodoopskrbe i odvodnje te izgradnja uređaja za pročišćavanje aglomeracije Lekenik. Projekt je sufinanciran iz europskih fondova, a općina Lekenik provodi ga u suradnji s Hrvatskim vodama, gradom Petrinjom te Sisačko-moslavačkom županijom. Privreda Petrinja je nositelj projekta po čijem će dovršetku biti riješen problem vodoopskrbe i odvodnje za sva naselja na području općine Lekenik, za koja studija potvrdi prihvatljivost financiranja izgradnje. Nema razloga zapravo da do kraja godine već i projektna prijava po pozivu ne bude biti isto tako i predana prema Hrvatskim vodama i resornom ministarstvu, što će zapravo omogućiti i konačnu realizaciju tako velikog projekta od iduće godine. Budućnost vodoopskrbe na području Lekenika vezana je uz petrinjsko područje. Moram se zahvaliti opet Hrvatskim vodama na potpori u projektu koji radimo u suradnji sa privredom Petrinja, isto tako sa Sisačko-moslavačkom županijom i Hrvatskim vodama, a to je projekt izgradnje cjevovoda Petrinja-Lekenik ili ti Lekenik-Petrinja. Na području Lekenika tako se nakon sanacije objekata u sustavu oprene od poplava radi iskorak ka boljem standardu građana kroz vodoopskrbu i odvodnju. To je veliki zahvat, velika su ta sredstva i koja će doprinijeti da svako mjesto u općini Lekenik dobije
potrebnu vodu, da većina mjesta bude imala riješenu odvodnju i na taj način evo da prije svega osiguramo kvalitetne uvjete za život. Hrvatske vode, istakao je još župan Samolani, u sustave obrane od poplava u Sisačko-moslavačkoj županiji uložile su gotovo 250 milijuna kuna, dok je ove godine planirano ulaganje od 187 milijuna kuna. Do lokalnih izbora ostalo je svega nekoliko dana, no građani su dovoljno informirani o svim kandidatima za čelne osobe pojedinih jedinica lokalne i regionalne samouprave. Kakve su izborne prognoze i što o kandidatima za prvog čovjeka Splita, pa tako i Splitsko-dalmatinske županije, misle potencijalni birači, informacije su dobivene iz prve ruke. Mala smo zemlja za puno izbora. Kampanja za lokalne izbore formalno je započela 7. svibnja, no ona objektivno traje već mjesecima. Namjerno ili slučajno spojila se s kampanjom za prijevremene parlamentarne izbore, te se protegnula u nedogled. Tako će Splićani gradonačelnika ili gradonačelnicu birati među 9 kandidata, a župana između njih 5. Evo što o predizbornoj kampanji i kandidatima misle građani. Tko će pobijediti na izborima za gradonačelnika? Zna se bogati. Kerum. A zbog čega? Zato što je on narodni čovjek i sa narodnoj, sa svitom, a ovi su sve švinkeri, glumci. Ja mislim on je Popara. Kako se joj preziva onaj Popara? Zbog čega to mislite? Da li je to vaš izbor ili? A izbor moj. Jer on je i onako i fizički i intelektualno zadovoljava moj ukus. I još sam neodlučna. Nisam baš oduševljen ni s jednim od tih kandidata generalno. Što mislite, tko će pobijediti za gradonačelnika na lokalnim izborima? Željko Kerum. Ja ne znam ko će pobijediti, a ja sigurno glasam za Keruma. Meni su te županije inače oni prekrcavanje administracije, mislim da bi ih kao ovakve trebalo ukinuti, tako da iskreno baš me to puno i ne zanima. Treba više suradnje, pomagati manjim mjestima i tako povezati s gradom. Neka bude Kerum gradonačelnik, a neka bude neki iz HDZ-a, recimo Opora, da bude župan. Bjelovarsko-bilogorska županija proglasila je elementarnu nepogodu od mraza za gradove Bjelovar, Daruvar i Grubišno Polje, te još 7 općina. Najviše štete, kao i prošle godine, imaju voćari, iako su stradale i druge poljoprivredne kulture. Temeljem zahtjeva pristiglih iz Bjelovara, Daruvara, Grubišnog Polja i 7 općina, Bjelovarsko-bilogorski župan proglasio je za te jedinice lokalne samouprave elementarnu nepogodu od mraza. U 8 dana ćemo vidjeti kako je elementarna procjena štete, a nakon toga će županijsko povjerenstvo u suradnju sa gradskim i općinskim izraditi ukupno izvješće, poslati ga prema Zagrebu sukladno zakonu koji to predviđa. Stradale su od mraza brojne poljoprivredne kulture, no najveća šteta broji se u voćnjacima. Situacija u cijeloj Hrvatskoj je gotovo alarmantna i identična onoj lanjskoj. Samo što je ove godine još su dobile i južne županije i Konavolsko polje i Vrgoračko polje imalo štetu. Prošle godine mraz na području Bjelovarsko-bilogorske županije prouzročio štetu tešku 100 milijuna kuna. Iz državnog je proračuna pristiglo tek 3 milijuna kuna odštete. Stoga se voćari s razlogom pitaju što ih čeka ove godine. Očito da u ministarstvu vlada fama da je dovoljno samo osigurati i nakon toga platiti misu i da je riješen problem voćarstva. Sa samim osiguranjem šteta mi smo osigurali pola voćnjaka, ali za drugi dio nismo imali dovoljno sredstava za osiguranje i dobit ćemo nekakvu naknadu od osiguranja u 10. mjesecu, 11. Jel? Nas ugrožavaju ovi bodovi gdje jednostavno mi nemamo nikad dovoljno bodova. Evo što se tiče, na primjer, imam kredit u HBOR-u koji plaćam 10 godina i znači kamata mi je 4%. I sad je došla situacija da sam htio prošle godine zatražiti reprogram. Onda su mi rekli da sam u nepovoljnoj situaciji zato što bi mi digli kamate na 8%. Mislim, ja kredit i dalje otplaćujem. A znači, nas koji smo otplaćivali do sad treba nas uništiti. Voćari se ne nadaju boljoj situaciji od one prošlogodišnje. Dio njih tako je već odustao od voćarstva, a prema procjenama samo na rovišćanskom području iskrčeno je 15 hektara voćnjaka.
Degustirati jela od cvijeća, napraviti cvjetnu dekoraciju i pritom otkriti brojne zanimljivosti, svi Solinjani i posjetitelji imali su priliku naučiti u sklopu manifestacije Cvijet uz Jadro, ujedno i prvog događanja edukativno-turističkog karaktera u ovom najmlađem hrvatskom gradu. U Solinu na Glorijetu ispred Centra kulture Zvonimir održana je prva ekološko-turistička manifestacija nazvana Cvijet uz Jadro. Zajedničkim snagama organizirali su je grad Solin, turistička zajednica i udruga za unapređenje kulture cvijeća Viola Odorata. Cilj je prezentacija prirodne baštine Solina, ali i ukazivanje na važnost zaštite okoliša. A ono što smo željeli postići je zapravo ukazati na važnost očuvanja okoliša, dakle osvješćivanje kako naših najmlađih, tako i svih posjetitelja o istome, ali isto tako i prezentacija naše prirodne baštine. Brojni posjetitelji imali su tako prigodu u sklopu ove manifestacije kušati i brojne slastice od jestivog cvijeća koje je pripremila udruga Viola Odorata. Pripremila je kremu od ruže, od latica ruža, gdje se to kuha sa vrhnjem, znate, dugo se kuha lagano ta kremica. Onda smo pripremili voćne male kapove sa bagremovom kremom. Još ima ostataka bagrema i on je ove godine naglo procvjetao. Kraljica cvijeća ruža dominirala je na stolu prepunom ukusnih slatkih zalogaja. Zato što je upravo ona prispila u najljepšem svom svjetlu zbog ove duge zime i čudljive. Sad ih beremo najmirisnije. Cvijet uz Jadro ima za cilj i obogatiti turističku ponudu Solina u predsezoni. Znamo da u mjesecu travnju ove godine, odnosno na prošli, imamo porast od 33% u noćenjima i 55% u dolascima, što je izuzetan poticaj da nastavimo i da što više uvrštavamo ovakve manifestacije u razdoblje predsezone i posezone. Cvijet uz Jadro prva je takva manifestacija na solinskom području, no organizatori se nadaju kako će postati tradicionalna turistička ponuda najmlađeg hrvatskog grada. Već četvrtu godinu za redom Splitsko-hrvatsko narodno kazalište i glazbena škola Josipa Haca udružuju ansamble u jedinstveni projekt nazvan Filharmonija budućnosti. Koncert kojeg će izvesti zborovi i orkestri HNK Split i Hacove škole te solisti učenici na rasporedu je 20. svibnja u Splitskom teatru. Filharmonija budućnosti u Splitsko kazalište dolazi nakon izuzetno bogate sezone s čak 12 koncerata, te predstavlja najbolji mogući spoj mladosti i iskustva. No maestro Lipanović, ravnatelj opere HNK Split, pribojava se za glazbenu budućnost Splita. Ova naša budućnost nema budućnosti u gradu Splitu. Mi imamo u orkestru 36 zaposlenih, 36, Osijek ima 60, Rijeka 60, Zagreb ima 80. Bez obzira na sve nedaće s kojima se Splitski teatar susreće, njegova vrata širom su otvorena manifestacijama poput Filharmonije budućnosti koju inicirala upravo Splitska glazbena škola Josipa Hacea s kojom teatar desetljećima uspješno surađuje. Koncept Filharmonije budućnosti nije originalna ideja moja, naravno. To je koncept koji postoji u svim većim i opernim kućama ili filharmonijama svijeta, znači prilika, odnosno mogućnost za mlade, još ne diplomirane glazbenike. Ove godine na programu su popularne arije i zborovi iz operne i operetne literature, a za dirigentskim pultom stajaće renomirani australski dirigent Benjamin Bale te mladi Frane Kus, Splićanin povratnik sa školovanja iz Zagreba i Beča kao gostujući hrvatski dirigent. So I'm very much looking forward. Veselim se ovom projektu. Vrlo je važan taj spoj mladosti i iskustva. Ovo je prigoda da učenici, studenti osjete kako je svirati s profesionalcima, da iznutra dožive kako funkcionira taj nevjerojatan mehanizam simfonijskog orkestra. To je prigoda i njihovim starim kolegama da svoje znanje prenesu na mlade naraštaje. Uglavnom u subotu, u Splitskom teatru, priprema se prava poslastica za glazbene sladokuse. Da je sport zaista najvažnija sporedna stvar na svijetu, dokazalo je 4000 gledatelja koji su budno pratili utakmicu 34. kola prve hrvatske nogometne lige. Napeta utakmica između Hajduka i Lokomotive završena je s rezultatom 1-1.
Hajdukov trener nije zadovoljan odigranom utakmicom. Kaže kako je bila prekomplicirana, te da njegova momčad nije iskoristila prilike koje su im se pružile za više zgoditaka. Antes de marcar el gol, hemos tenido dos o tres ocasiones bastante claras, recuerdo. Nakon isključenja u drugom poluvremenu je bilo još teže. Ekipa nije bila dovoljno svježa, ali krajnji iskorak je bio takav da smo remizirali. Možda smo mogli pobijediti, ovaj bod je dobar. Da nismo zabili, ne bi ga ni osvojili, mislim da je taj bod jako dobar. Moramo se oporaviti, imamo još 6 bodova u igri. De los chicos ha valido el punto que hemos sacado. Carillo ističe kako nema potrebe za izlikama. Ne želi se opravdavati umorom nakon utakmice s Rijekom jer smatra kako on nije bio ključan. Pero nosotros tenemos un equipo que hemos demostrado. Moji igrači imaju hrabrost, da budan jasan, imaju Kojones, dalmatinski muda. Biću izravan i iskren, izvadio sam i Smajlija i uveo neke ofenzivnije igrače. Nedostajala nam je mobilnost u napadu s obzirom na 5 igrača u obrambenoj liniji. Jednostavno smo udarali u zid, ali pokušavali smo. Pero no es determinante. Trener Lokomotive Mario Tokić pak smatra kako je njegova momčad zaslužila pobjedu. Mislim da smo mi prvo poluvrijeme odigrali točno onako kao što smo željeli i po meni smo ovu utakmicu u biti nismo pobijedili utakmicu zato što u prvom poluvremenu tih 6-7 situacija koje smo imali smo morali jednostavno zabiti drugi gol i riješiti utakmicu prvo poluvrijeme. Hajduk s ovim bodom vratio na treće mjesto, ima 63 boda kao i četvrti Osijek koji je ranije utorak igrao 1:1 na gostovanju kod Cibalije, dok je Lokomotiva peta s 40 bodova, dva više uz utakmicu više od 6. Slavena Belupa. Pozitivka dana je Janica Kostelić, državna tajnica Središnjeg državnog ureda za sport, koja je, odmah nakon što je saznala da je dobila priznanje Zagrepčanka godine, uz koje ide i novčana nagrada u iznosu od 50.000 kuna, uputila upit Povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa. Odlučila je sukladno i napucima povjerenstva, pa tako uz titulu neće uzeti i novčanu nagradu. Tim je činom pokazala vlastiti integritet državnog dužnosnika, što se za mnoge druge ne bi moglo reći. Negativac dana je Andrej Plenković, predsjednik Vlade Republike Hrvatske, koji je svečano otvorio i tvornicu vrijednu 530 milijuna kuna poznate farmaceutske kompanije, koja s radom počinje tek u listopadu. No budući da se u posljednje vrijeme otvaraju već otvorene ceste, izgrađuju sportske dvorane u brzinskom roku i rješava projektna dokumentacija koja je godinama skupljala prašinu, ništa neobično. Ipak je vrijeme u oči lokalnih izbora. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreža TV. Ostanite uz naš program jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri. Sutra će na kopnenom području biti sunčano, ponegdje s malom naoblakom, ujutro je moguća magla. Na sjevernom će Jadranu prevladavati sunčano i vedro vrijeme. U Dalmaciji će sutra biti sunčano i vedro, ponegdje će biti male naoblake. Vjetar na kopnu uglavnom slab jugoistočni i istočni, u gorju jugozapadni. Na Jadranu u noći i ujutro slaba umjerena bura, poslije podne jugozapadnjak i zapadnjak, na sjevernom dijelu i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnenom području bit će do 11, najviša dnevna do 26 Celzijevih stupnjeva. Na sjevernom Jadranu jutarnja temperatura zraka bit će do 17, najviša dnevna od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji će jutarnja temperatura zraka biti od 13 do 18, najviša dnevna od 25 do 27 Celzijevih stupnjeva.